dijaloga, mislite da se treba održati sastanak Plenković, odnosno vladajući s jedne strane i oporbe s druge, je li to realno? Dakle, namjerno sam tu riječ izgovorio upravo zato što je Plenković u zadnjih nekoliko tjedana više puta spominjao da će pozvati oporbu na sastanak. Ako me sjećanje ne vara, govorio je o tome i kada je predstavljao program rada vlade, govorio je o tome i poslije u nekim intervjuima koje je davao, ali evo, do dana današnjeg nikakav poziv nije došao. Pa onda si postavljam pitanje da li je to bilo rečeno u uvjerenju da se niko neće odazvati pa da će poslije zbog toga moći napadati, ili je to bilo izrečeno sa stvarnom namjerom da se nešto pokuša učiniti. Ja sam, čim je prvi put to izgovoreno, rekao, da, spremni smo razgovarati. Spremni smo razgovarati, isto kao što smo primjerice spremni bili razgovarati i odazvali se na sastanak 2022. kada je počela kriza u Ukrajini. Došli smo i na sastanak kada nam je prezentirano što je sa onim dronom koji je pao u Zagreb, gdje do dana današnjeg ne znamo odgovor na to koga je lansirao, je li tu došao slučajno, namjerno i tako dalje. Prošlo je više od 2 godine, mi odgovore na to nemamo. Ali odazvali smo se sastanku, saslušali smo informacije koje je vlada smatrala potrebnim prezentirati nam i dalje smo to naravno komentirali. Ovdje je poziv za dijalog došao od strane vladajućih. Do dana današnjeg on je ostao samo na verbalnim izjavama da će se to dogoditi, niti je rečeno kada, niti je rečeno koga se zove, niti je rečeno o čemu se razgovara. Taj korak je na premijeru. Hoće li ga on doista i napraviti, je na premijeru. A onda, ako taj poziv bude imao glavu i rep, pa što je otići na jedan sastanak, sat ili dva izgubiti, imali smo i gluplje situacije u životu svi, nego da sjednemo i pokušamo vidjeti da li se oko nekih stvari možemo naći. Ali već sada mogu reći, ako se traži dijalog, on ne može biti samo jednostran. On mora biti dvostran. Ako hoćete da podržimo nešto što vi smatrate ispravnima, onda na stol moramo staviti i neke druge stvari. Mi smo u ovom sazivu Sabora, koji sada traje nekoliko tjedana, uputili 3 inicijative. Ovo je jedna koja se tiče nadležnosti glavnog državnog odvjetnika da odlučuje o tome hoće li EPPO ili državno odvjetništvo raditi pojedini predmet. Ali osim toga, uputili smo i inicijativu za izmjenu Lex AP-a. Uputili smo inicijativu za promjenu načina obračuna mirovina, kako mirovine ne bi i dalje nastavile zaostajati za plaćama. Sve to i druge stvari koje se tiču standarda, vladavine prava i borbe protiv korupcije u Hrvatskoj u slučaju takvog sastanka želimo staviti na stol. I onda ćemo vidjeti je li to doista bio poziv na dijalog ili se samo radilo o nekakvoj finti, nekakvom pokušaju, nečemu, čemu je naš premijer koji inzistira da ga se ne zove korumpiranim pod prijetnjom sankcija uputio drugim političkim opcijama u Hrvatskoj.